krešu se ženi za 2 sata, pa baš misli da mu ti budeš kum. Tina i ja smo se dogovorili da to obavimo, tako da ona može doći do nasljedstva. Jesi ti normalno? U Oštrovcu. Moram je zaustaviti, daj mi ključ. Čekaj, stani, zašto ti nju zaustaviti? Volim Tinu, razumiješ? Pjevaj mi, pjevaj, pjevaj. Neuspjelo vjenčanje. Žao mi je, nisam te uopće trebala nagovarati na ovu glupost. Vjenčanje je zatvoreno za javnost. Marko, nemoj da vadim pištolj, čuješ li me? Veliki je uspjeh ljubavi. Te volim te najviše na svijetu. Ja tebe ljubim. Ode moj 150.000 €. Kud puklo da puklo. U ponedjeljak u 20.15 na Novoj TV.